Evo nas, drage gledateljice, gledatelji, na mostu u Prozoru. Ekipa iz Ogulina je i prošle godine bila i snimao sam ih i naravno to je već postala tradicija. Prosvjetni radnici u guštanju na rijeci Gacki. Polako, samo polako! Ogulin je tamo, samo polako! Evo, divota. Profesor, jel se može još? Može, a? Kako se ne bi moglo? Lijepi pozdrav. Pozdrav. I temperatura je? Šta sa... Standardno. 11? 11-12 stupnjeva. Zrak je, vjerujem, 30 i nešto. Idealno za osvježenje. Idealno za pravi team building. Tako da i ove godine uživamo u predivnim ljepotama Gacke doline i rijeke Gacke. Koji vam je ovo put da dolazite? 10. godina, ali jedne godine nismo radi korone išli. Aha. Koliko vas je došlo ovaj put? Došlo nas je 19. Super, super. Šta kažu vaši? Pa ja sam njih zarazio prve godine i evo, iz godine u godine jedva čekaju da završi školska godina, odnosno nastavna. Odradimo zadnju sjednicu, podijelimo svjedodžbe i pravac Gacka. Ali ima još jedno iznenađenje. Rijeka Gacka teče u Švicu do srijede. Je, primijetio sam, znam, radi se remont tunela da. Prema Svetom Jurju. Vidio sam da je ovaj predivna. Imao sam par prilika ju vidjeti. Tako da ovaj... Puni se Donje jezero, gornje je prelijepo. To bi bilo dobro. Jel još, hoće biti još dva par dana? Da, do srijede. E pa onda ću možda doći čak privatno s autom da to malo još vidim i snimim. Lijepo. E, predivno. Profesore, kada ste prvi put skočili u hladnu rijeku Gacku? Pa, ja i moj prijatelj Veka, Zdravko Prša, smo 83. godine na Božić. Kod ribića smo skočili, to je bilo prvo naše vatreno krštenje, a onda nakon toga, kad je Ilinje, znam doći novinarski popratiti zbivanja u Sincu i onda uvijek malo skočim, malo se osješim. Ajmo malo do Ogulina, jezero Sabljaci. Koliko je tamo temperatura? Pa jezero Sabljaci, to je voda stajačica, tamo je sad već temperatura negdje 24, 5, 6 stupnjeva, znači jako toplo, nije baš ono za osvježiti. Jer se kupaju Ogulinče? Pa nažalost, Ogulinci su ovaj čudne biljke, oni idu na more, a imaju predivno more ispred kući. U Ogulinu, da. Tako da ovaj, dolaze neki Zagrepčani, stranci, dosta dolaze na kamp. Zna biti ovaj, vrlo popunjen, solidno. Sad su počeli jezerske igre. Aha. Prošle nedjelje trajeće tijekom ovog ljeta, tijekom srpnja, kolovoza. Tako da ima nekih sadržaja, ali mislim da Ogulinci, nažalost, nedovoljno koriste usluge uživanja u tom našem Ogulinskom moru. Profesor, ali imamo mi drugo jezero, Bukovnik. Bukovnik, pa imamo, da. Pa imamo rijeke, Dobra, Mrežnica. Tako da ovaj, ima puno lokaliteta za uživanje preko ljeta. Profesore, može jedan legendarni skok sa... Da, može, nema problema. S koje strane ulice? Ovdje, ajmo, a? Ajmo džiknut, pa da idemo do Bakarića, na ručak. Hvala lijepo i sretan put. I vidimo se na godinu. Ako Bog da. Eto, lijepi pozdrav sa rijeke Gacke.